Dragi moji gledatelji, specijalno vi gledateljice nakon 50 godina života, u današnjoj emisiji ću vam govoriti kako se prirodno i sigurno sprječavaju i liječe bolesni koljena. Specijalno bolest koja se naziva artroza koljena, koja je u rapidnom porastu zadnjih 25 godina. Govorit ćemo o tome koji su najvažniji minerali, koje su razlozi da vi imate artrozu koljena, koji su glavni situacije i glavni razlozi zašto nikada nećete izliječiti artrozu koljena, koje su najveće greške koje svaki dan radite, zašto se vaše bolesti rapidno pogoršavaju. Reći ćemo točno minerali koji vam trebaju, u kojim hrani im imate, koje dodatke prehrane trebate uzimati, pa da si zapravo date šansu prirodnog i sigurnog sprječavanja i liječenja artroze koljena. Artroza koljena ili gonartroza nije samo bolest zglobova, nego tihi polagani proces starenja tkiva koji se odvija duboko u našim koljenima. To je degenerativna bolest u kojoj hrskavica, mekani i glatki sloj oblaže krajeve kostiju, počinje propadati. Kako hrskavica nestaje, kosti više nisu zaštićene i počinju trljati se jedna od drugu. I tada prvi puta osjetite bol, upalu, ukočenost i škripanje pri svakome pokretu. U početku artroza se javlja neprimjetno, a prvi znakovi često su osjećaj težine u koljenu nakon dužeg hodanja. Povremena nelagoda prilikom penjanja uz stepenice i jutarnja ukočenost koja prolazi nakon nekoliko minuta. Mnoge žene taj signal zanemare misleći da se radi o prolaznome umoru, ali s vremenom bol postaje dublja, koljeno sve teže savitljivo, a šetnja koja je nekad bila kako treba i donosila radost i slobodu, pretvara se u svakodnevnu borbu. Ovo morate jako dobro shvatiti. Osim u super rijetkim situacijama, ja bih rekao 99,9% osoba, artroza koljena dolazi dugog niza godina. I vi kada prvi puta osjetite teže ove simptome koje sam rekao, tome najčešće prethodi godinama lošeg načina života, loše prehrane, loših životnih navika. I onda apsolutno nije čudno da danas u 2025. godini ima više osoba od bolesnih koljena, skoro 300% više nego prije 25 godina. Dakle, 2000. godine smo imali jedan broj osoba bolesnih koljena, danas je to skoro 300% gore u cijelome svijetu. A reći vam zapravo zašto je to tako. Kod žena nakon 50. godine života artroza koljena ima dublje uzroke od samoga trošenja. Tijelo se mijenja na svim razinama, a estrogen naglo pada. A time i sposobnost organizma da zadržava kalcij, kolagen i vodu u tkivima. Hrskavica, koja se nekad obnavljala gotovo neprimjetno, sada postaje suha i lomljiva. Diskovi iz zglobne pohe gube elastičnost, a zglobovi postaju osjetljiviji na svaki pokret. Uz hormonalne promjene na razvoj artroze snažno utječu i životne navike. Sjedilački način života, višak tjelesne težine, nedostatak kretanja, te pretjerana konzumacija prerađene hrane, te kronični stres koji blokira cirkulaciju i onemogućuje dotok hranjivih tvari do zglobova. Zbog svega toga artroza koljena nije samo pitanje zgloba, ona je odraz načina na kojima živimo. Što smo unosili u tijelo, koliko smo mu davali odmora, kretanja i pažnje. Kod svake žene artroza nosi svoju priču o godinama brige, nošenja tuđih tereta, neispavanih noći i zaboravljenih trenutaka njege prema samome sebi. Reći vam 3 glavna razloga zašto imate katastrofalnu artrozu koljena i zašto ćete najčešće jednog dana završiti u najgorim fazama operacija i invalidnosti. I vam, moji dragi gledatelji, govorim u mojoj dobroj vjeri, 26 godina rada sa pacijentima. 3 stvari svi radite i u potpunosti zanemarujete. Prvo će biti zdrav život i zdrava prehrana, zdrave životne navike i kompletno zanemarivanje prirodnih načina liječenja. Jer mi svi smatramo da je zdrav život, zdrave životne navike i prirodni lijekovi nešto što apsolutno nikome ne treba. Jer je nama implementirano u glavu i razmišljanje da se sve bolesti danas liječe super brzo, super jednostavno i primarno sa kemijskim lijekovima. I danas moderna medicina, i kad odete kod vaših liječnika, kako liječi vaša bolesna koljena. Uvijek, ali baš uvijek ćete dobiti kemijske tablete koje će vam djelovati jedan vremenski period. Kada to više ništa ne djeluje, sljedeća faza će biti da vam zabijaju kortikosteroidne injekcije u koljena i kada sve to ne bude ništa funkcionirali, nakon 5, 10, 15 godina završite svi na operaciji. A sve kreće u suštini razmišljanja da svi želimo brzo, jednostavno i jeftina rješenja, a to nažalost, moji dragi gledatelji, ne postoje.
I zato vjerovanje da je Sveto pismo uzimanje kemijskih lijekova i da je vama bolje kratkovremenskom periodu, a kasnije puno gore, nešto savršeno za vaše zdravlje, molim vas promislite još jednom. U suvremenim ordinacijama artroza koljena se promatra prvenstveno kao mehanički problem. Kao istrošeni zglob koji treba podmazati, dati mu injekciju ili zamijeniti. Međutim, takav pristup ne sagleda cjelinu čovjeka, niti uzroke koji su doveli do propadanja hrskavice. Umjesto da se liječi uzrok, moderna medicina uglavnom pokušava utišati simptom, a to je najčešće bol. No bol nije neprijatelj, bolje glas tijela da nas moli da nešto mijenjamo. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Mene boli koljeno, ja ću ga najprije sa kemikalijama utišati. Jer smatramo da ova bol kao takva, pa zar vi ne shvaćate da bol govori vama, to je signal našega tijela da nešto nije u redu. I kad vi njega zalijete sa kemikalijom koja stiša bol, to ne znači da vas ste uzrok bolesti izliječili. Jer to shvaćate, moji dragi gledatelji. Kontinuirano miješate uzrok bolesti i simptom bolesti. Vi što smanjite simptom bolesti injekcijom, tabletom na par dana, na mjesec dana, na godinu dana, ne znači da ste vi izliječili artrozu koljena. I drugi puta kad bude puno ozbiljnija situacija, ona se vrati s vama sa osvetom. Vi žrtvujete prividno olakšavanje simptoma, olakšanje za kasnije tešku katastrofalnu bolest, koja će 100% doći, ako smatrate da je ovo sasvim u redu. Što vi dobivate, moji dragi gledatelji, u vašim ordinacijama? Prije svega lijekove koji se nazivaju nesteroidni protuupalni lijekovi, kao i Brufen, diklofenak, naproxen, ketoprofen i drugi. Oni doista mogu trenutačno ublažiti bol i smanjiti upalu, ali cijena toga je visoka. Dugotrajno korištenje ovih lijekova oštećuje želučanu sluznicu. Može uzrokovati krvarenje iz probavnog sustava, povišeni krvni tlak, opterećenje jetre i bubrega pa i poremećaje cirkulacije. Drugim riječima, dok gasimo bol u koljenu, gasimo i vitalnu snagu organa koje se održavaju u životu. Ja vam nikada nisam rekao da vi ne trebate uzimati možda tabletu ili nešto, ali u kratkom vremenskom periodu. Ovo sve što vam pričam, govorim za kronične bolesti koje vas bole više od 3 mjeseca. Mene ako malo boli koljeno, koji nije nekakav veliki problem, i ja sam popijem par dana tabletu za bolove, nikakav problem. Problem nastaje, dragi moji gledatelji, kad vi toga uzimate umjesto 5 tableta, vi u godinu popijete 500 tableta ili 100 tableta. Jel shvaćate da tu nešto ne štima? Jer uistinu ta kemikalija kad se uzima dugi vremenski period nije dobra za vas. I prije nego što nastavimo sa emisijom, želim vam reći jednu senzacionalnu vijest. Moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, 3. dio, u službenoj je u prodaju. Možete ju odmah sada kupiti na internetskoj stranici MarioLab.hr. Ovo je najveća, najdulja i najbolja knjiga koju sam ikada napisao. Jedan je prirodan nastavak moje 3 prethodne knjige koje se nazivaju Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Čudesni prirodni lijekovi, 1. dio. I naravno Čudesni prirodni lijekovi, 2. dio. Ove 3 knjige i ova moja nova knjiga vas uči kako se putem zdravog načina života, prirodnih lijekova spriječavate i liječite najgore bolesti modernog čovjeka. Zašto vam treba ova knjiga ili sve ove moje knjige? Specijalno jer ovakve vrste informacije nemate praktično nigdje. Ne u Europi nego u cijelome svijetu imate jako malo knjiga koji govore o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Imam još jednu veliku izvanrednu vijest. Zadnju godinu dana smo intenzivno radili da sve 4 moje knjige prevedemo na 11 stranih jezika. I moje knjige od sada su dostupne na rumunjskom, engleskom, njemačkom, talijanskom, grčkom, poljskom, bugarskom, slovačkom, turskom, francuskom i španjolskom jeziku. One su odmah sada svima vama dostupne na mojoj internetskoj stranici MarioLab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa, samo vodite računa. Ove knjige koje su prevedene na sve strane jezike nisu dostupne kao tiskana knjiga, kao pisana knjiga, nego kao e-knjiga. A što je e-knjiga? To je knjiga koju vi kupite i u roku nekoliko minuta na vašu e-mail adresu dolazi knjiga u formi elektronskog formata, gdje onda ovakvu vrstu knjige odmah sad možete čitati na tabletu, na kompjuteru, recimo na mobitelu, i to vaša knjiga zauvijek i dobijete u roku nekoliko minuta. Dakle, svi vi koji dugo ste čekali, dugog niza godina, moje knjige možete kupiti, ali u elektronskoj formi. Sve informacije sam dole ispod video zapisa. Moja internetska stranica MarioLab.hr je prevedena i na sve vaš 11 stranih jezika. Pronađite ikonice gdje možete prevesti internetsku stranicu, kupite knjige i odmah ih počnete čitati. Naravno, nova knjiga je dostupna kao tiskana knjiga. Imate puno
popusta na pakete mojih knjiga. Drage volje, radim ovo da bi pomogao svima vama. Poklonite sebi nešto i vašima najbližima čudesne prirodne lijekove od Marija i moga znanja. Ajmo govoriti, moji gledatelji, nešto više o krasnim injekcijama koji svakodnevno ili redovito dobivate u vašim koljenima. Kada bi bol postala puno jača, uobičajena je praksa davati kortikosteroidne injekcije. Najčešće Dipro, Fos ili Kenalog. One djeluju kao brza pomoć jer blokiraju upalu i trenutno smanjuju bol. Ali imaju tamnu stranu. Kortikosteroidi razaraju vezino tkivo, usporavaju obnovu stanica i ubrzavaju propadanje hrskavice. Svaka njova injekcija donosi privremeno olakšanje, ali dugoročno koljeno postaje sve slabije. Zatim slijede hijaluronske injekcije koje u zglob unose umjetnu tekućinu kako bi se smanjilo trenje između kostiju. One mogu pomoći na nekoliko mjeseci, ali ne liječe uzrok jer ne potiču prirodnu obnovu hrskavice. To je poput sipanja ulja u stari motor koji više nema dijelove. Motor će nakratko se smiriti, ali istrošenost ostaje. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji, svi vi koji smatrate da ste dobili injekciju u koljeno, da ste vi zdrava osoba, da nemate artrozu koljena. Jer vidite što se tu događa. Jer vidite što se vam prodaje kao fenomenalno liječenje. To je drugi dio kada vaša artroza koljena bude puno gora. Prvi dio kad pijete tablete mjesecima, godinama, pa to bude katastrofa, onda sljedeći korak su injekcije. I vama injekcije uistinu, kada ih prvi puta primite, mogu vam držati ili smanjiti bol mjesecima. Neko čak možda ni godinu dana ne primi injekciju. Možda neko i 2 čak. To ne znači da je vaša artroza koljena nestala. Drugi put kad se vrate simptomi dobit ćete još jednu injekciju. Pa će taj dio, kada je vama bilo malo bolje, biti puno kraći. Pa još kraći, pa još kraći. I nakon 7-8 godina i 10, 20, 50 injekcija i kada ste popili jedan kamion lijekova, šta se događa? Svi idemo na rezanje koljena. I to može vama biti sa 50 godina, može biti sa 70 godina. I onda se nemojte čuditi da završite kao invalid ili jako teško pokretni, jer taj cijeli proces traje jako dugo vremena. Mi to sve u potpunosti zanemarujemo. Ajmo kreći, moji dragi gledatelji, na operacije. U težim slučajevima, kada hrskavica je potpuno nestala, preporučuju se operacije ugradnje umjetnog koljena ili endoproteze. Kod mlađih i fizičkih aktivnih ljudi ponekad može donijeti poboljšanje, ali kod žena starijih od 60 godina rizici su veliki. Tromboze, infekcije, reakcije na anesteziju, ograničena pokretljivost te povratak boli unatoč protezi. Osim fizičkih rizika, operacija ne vraća izgubljenu vitalnost. Tijelo koje je godinama bilo iscrpljeno lijekovima i upalama teško se vraća u ravnotežu. Umjetni zglob ne može zamijeniti ono što prirodno se stvara. Živi, elastični zglob koji diše, hrani se i obnavlja. Zato je nužno prepoznati da pravo rješenje ne dolazi iz bočice niti šprice, nego iz vraćanja tijela onom što mu pripada, mineralima, kretanju i zdravim životnim navikama, jel tako? Samo što to nitko ne smatra da je to, zapravo da je to loše. To je sve super. Mi samo zamijenimo koljenom i kao novi smo. Bićemo sigurno sad super sljedeći 50 godina dok ne umremo, jel tako? Mi nećemo uništiti poslije operacije koljena, drugo koljeno možda, pa možda radi posljedica neravnoteže tih problema, možemo imati problema sa kukovima. Pa možemo možda onda posljedica svega toga imati problema sa leđima. Pa odjednom imam bolesna koljena, bolesna kukova i bolesna leđa. I pijem 10 lijekova dnevno i onda dođete u moju ordinaciju, tražite pomoć. To je nevjerojatno. I tak je 99% pacijenata u mojoj ordinaciji. Zadnje što uvijek razmišljate je zdrav život, zdrave životne navike, prirodni lijekovi. Nitko ne razmišlja. To samo, ne kako to radite u mojoj ordinaciji, to mi je ono kao ono zadnje, od najzadnjega, to mi je kao ono, kako se kaže, daleko najzadnja stvar što ćete svi raditi. Onda morate biti svjesni, kad dođete tražiti moju pomoć, nema brzih popravaka, teške bolesti. Tko god smatra da onda opet možete doći nešto brzo, jeftino, jednostavno. Znate kako mene zovu moji dragi gledatelji? Ajde čujte ovu katastrofu i tako. Ja vam dobivam dnevno, 100 poziva. Od toga 95 poziva bude ovako. Mario, vidjeli smo te na YouTube-u, na internetu. Još što si ti dobar bio, hvala ti na svim tvojim krasnim savjetima. Ajde reci mi, imam artrozu koljena, koji čaj da popijem? Koju tabletu da popijem da to meni sve odmah nestane? Odmah! Pa ja kažem, trebamo nešto drugo napraviti, trebamo se malo potruditi, napraviti program liječenja. Ne, nemojte ništa, dakle ništa, dajte mi samo tabletu. Dajte samo jednu malu injekciju, jedan čaj, ajde dajte, jedan čaj koji će izliječiti artrozu koljena sa 65 godina. I onda, šta ja to mogu napraviti, moji dragi gledatelji?
Ništa. Ajmo, dragi gledatelji, ajmo krenuti dalje. Ajde, govorit ću vam što vam uistinu pomaže, tko želi čuti, tko ne želi, tu smo gdje jesmo. Najvažniji mineral za bolesna koljena biti će bor. I kada govorimo o prirodnom očuvanju zglobova, posebno kod žena nakon 50. godine, postoji jedan mineral koji se ističe kao pravi dar prirode. To je bor. Taj mali, moćni element ključan je za održavanje hrskavice, jačih kostiju i pravilne apsorpcije kalcija. Bor sudjeluje u metabolizmu minerala u tijelo, prvenstveno kalcija, magnezija, vitamina D, koji su nužni za čvrste i elastične kosti. Kada bor nedostaje, tijelo ne može optimalno koristiti kalcij za obnavljanje hrskavice. Jeste li išta od ovoga shvatili? Bor je mineral koji nama specijalno potpomaže bolju funkciju kalcija i magnezija koji su ključni za zdravu kosti i hrskavice. Vama magnezij i kalcij, kasnije vitamin D ne djeluju bez bora. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, bor, vi kad njega izbacite iz tijela, znate kako vi super jednostavno izbacujete sve minerale i vitamine iz tijela? Prvo, jedete super lošu hranu koji nema ništa bora, ništa magnezija, ništa kalcija, jedete skroz desetljećima. I onda ćete reći, ja bi kupio nekakav dodatak prehrane koji u sebi ima bora i onda to sve zaljete sa kemijskim lijekovima. To je kao da imate, aj zamislite, kao da imate nekakvu zelenu salatu u, vrtu i da nju zalijete sa kiselinom. Jer bi išta od te zelene salate ostalo ili ne bi ništa ostalo. Jer shvaćate, zato vam fali bor. Bora otprilike trebate uzimati 3 mg dnevno uz kalcij, magnezij i vitamin D svaki božji dan. Specijalno nakon 50. godine života. I moji dragi, prije što vam nastavim pričati o samim kemijskim lijekovima, od nedavno u mojoj ordinaciji imamo nevjerojatno dobru vijest, a to je da sve vaše medicinske upite, vaše medicinske dokumentacije na bilo kojem jeziku diljem svijeta možemo prevesti putem modernih tehnologija. Sve vaše medicinske dokumentacije ili imate upite za liječenje u mojoj praksi ili još bolje možda telefonske konzultacije bez da dođete u moju praksu, to sada možete slobodno jednostavno napraviti na bilo kojem jeziku svijeta. I svi koji ste iz Japana, iz Azije, Sjeverne Amerike, Europe, Australije, Afrike, Južne Amerike, znajte, ja 26 godina liječim pacijente iz cijeloga svijeta i uz pomoć mojih specijalnih programa prirodnog liječenja, zdravog načina života i prirodnih lijekova koji ćemo dostaviti svima vama. Zato nas kontaktirajte putem Vibera, WhatsApp ili e-maila na brojeve telefona +385 98 91 79200. Kontaktirajte, pošaljite dokumentaciju, detaljno napišite koje bolesti želite liječiti na bilo kojem jeziku. Mi ćemo to u ordinaciji prevesti i ja ću osobno napraviti specijalno za vas kompletan program liječenja. Ćemo kompletno zanemariti loš način života i počet ćemo živjeti zdravo. Ja vam to radim desetljećima, mogu vam izvanredno pomoći. Slobodno pišite, zovite, najčešće bude Viber, WhatsApp ili email, to smo da vam pomognemo. Ja vam par informacija gdje možete naći bora. Bor kao takav ćete ga naći u bademima, lješnjacima, oracima, pistacijama, suhim marelicama, suhim šljivama, grožđicama, jabukama, kruškama, trešnjama, kupinama, malinama, borovnicama, brokulama, grašku, špinatu, avokadu, rajčicama i grahu. Obavezno kombinirajte ove namirnice sa unosom kalcija, magnezija i vitamina D. Baš kao što tijelo traži pažnju i duša traži svoj nekakav mir i obnovu, a za ovaj dio emisije ne želim napomenuti. Svi koji ste recimo ispod 50. godine života, vi ćete uz kvalitetne zdrave životne navike, pravilne namirnice imati adekvatnu količinu i magnezija, kalcija, bora i vama ne treba nadomjesci prehrani. Ovo je za okvirno razmišljanje, to je danas super jednostavno i lako za shvatiti. Sve osobe nakon 50. godine života i kada unosite kvalitetne zdrave namirnice, vaše tijelo nije u stanju iz tih namirnica izvući niti bor, niti magnezij, niti kalcij, niti vitamin D. Ne može, jer tijelo nije u stanju, nije isto kao što je bilo prije 20-30 godina. Tko misle da je, u velikoj zabludi, vjerojatno znate bolje od mene. Mislim da znate. I onda razmišljajte. Imate namirnice koje trebate jesti, ali trebate apsolutno svakodnevnu suplementaciju sa visoko kvalitetnim dodacima prehrane. Kraj emisije, mojim gledatelji, želim pročitati jedan krasan dio iz Biblije. Danas ću vam čitati jedan dio Evanđelja po Mateju 28:9. Isus se ukazuje pobožnim ženama. Najedanput im dođe Isus u susret pa im reče zdravo, a one pristupiše k njemu, obujmiše mu noge i pokloniše mu se. Na to im Isus reče, ne bojte se, idite i javite mojoj braći da idu u Galileju. Onda ćete me vidjeti. Zamišljamo sada taj trenutak
Dva srca ispunjena strahom i tugom, dva tijela opterećena brigom i svakodnevnim teretima koje iznenada susreću svjetlost i snagu. Lice Isusa je sjajno odijelo bijelo, a riječ zdravo odjekuje kroz tijelo i dušu. Kao da svaki zglob, svaki kralježak, svaka stanica osjeća prisutnost životne snage. Tako i minerali bol, kalcij, magnezij, vitamin D dolaze kao darovi prirode. Svjetlost u našim koljenima i zglobovima, hraneći hrskavicu, kosti i vezivno tkivo. Svaka doza, svaki obrok, svaka šetnja postaje susret sa životom poput onoga susreta Marije sa Isusom. Oni oporavljaju tijelo, ali istovremeno podsjećaju duh da obnovi iznutra. Zamislite kako bor, taj mali mineral, otvara vrata kalcija u zglobove, jača hrskavicu i potiče fleksibilnost. Kao da tijelo prima blagoslov, obnavlja se iznutra i ponovno postaje svjetlosni kanal, spremno nositi nas kroz život. Magnezij i vitamin D rade u harmoniji, kao anđeli koji prate tijelo, podržava cirkulaciju minerala i potiču svaki pokret da bude lagan, snažan i bez boli. Kada učimo voljeti svoje koljeno, kada svaki pokret činimo sa sviješću i zahvalnošću, naše tijelo postaje hram i molitva u jednom. Pa kao što se Marija nije usrećavala priči Isusu, tako ni mi ne smijemo odustati od brige za svoje tijelo. I nikada, naše tijelo je stvarno čudesna mašina, najčudesnija mašina ikada. I ovo govorim svima vama koji ste se pomirili da ste stari i bolesni. Zaista ne bi trebali. Dakle, vi imate potencijal živjeti puno dulje. Evo, današnje najnovije studije pokazuju da osoba koja ima zdrave životne navike, zdrave režime prehrane, koja ima normalnu tjelesnu težinu, koja redovito vježba i koja ne uzima kemijske sintetske lijekove, čak ima potencijal živjeti do 150 godina. To su najnovije studije. Nitko ne shvaća da loša prehrana, loše životne navike i kemijski lijekovi nisu dobri za nas. Jer mi živimo 10, 20, 30 godina, kako mi živimo? Kakav je to život kad ste skroz bolesni? A mislim, iskreno to nije nikakav život. Moji dragi gledatelji, tko želi neka čuje, tko ne želi naravno neće i to je taka situacija kakva je. Moja nekakva duhovna obaveza i moja želja, evo je 7 godina i ovo je možda moj 10.000 video zapis o zdravom režimima prehrane. Imate puno mojih knjiga koje možete kupiti o zdravom načinu života. Ali nitko ne vjeruje ništa. Šta da vam kažem, ispada da kukam, ali to je stvarno katastrofa. Evo šta da vam kažem, rekao sam vam, danas će me zvati nebrojno ljudi, uvijek ista priča, uvijek ista priča. Dajte brzo, dajte jednostavno, dajte jeftino da se to odmah riješi, odmah. A ja kažem, ne može to tako, onda kažu, kog briga, gluposti, dajte odmah riješi, odmah brzo rješenje teških kroničnih problema, odmah sada, brzo odmah, Mario, preko telefona. Vi znate, moji dragi gledajte, da imam takve čudnovatne stvari da nećete vjerovati. Mene ljudi preko telefona traže da im izliječim bolesti. Dakle, ja vam se kunem da je to živa istina. Ljudi, oni hoće da ih ja u minuti razgovora preko telefona izliječim. I nikako im nije jasno. I znate šta mi onda još rade? Kada im kažem da to nemoguće, onda kreću ljudi biti agresivni. Da vi znate što se meni šalje. I putem Whatsappa, i putem poruka. Mislim, o tome vam praktično nikada nisam rekao. Govorim malo na kraju emisije Moj životni put. Dakle, moj nije ovo samo sve lijepo, krasno, radim po cijele dane da vi dobijete ovaj video zapis koji ja danas ću trebati jedan dan da ga napravim. Jedan dan mi cijeli treba da napravim, pripremim, stavim, meditiram i sve što ide na društvene mreže. A u međuvremenu će danas puno doći ljudi koji će me ispljuvati da sam katastrofa. Da sam najgori od najgorih. Jer sam veliko đubre, jer vas ne mogu izliječiti preko telefona, jer na kraju krajeva, moji dragi, po čemu sam još katastrofa, moji dragi gledatelji? Jer ja svoju uslugu ne želim, nego trebam naplatiti. Jer od mene se očekuje da sve što ja radim bude u potpunosti besplatno. Kao da ja nemam posao, kao da nemam obitelj, kao da nemam, recimo, moji u ordinaciji sve one situacije, da mi imamo poreze, mi imamo zakone koje moramo poštivati. Ljudi nazove moju ordinaciju, ja im pošaljem ponudu za liječenje i onda se hvataju za glavu jer je to njima sve preskupo. Dakle, da je i 20 eura bilo bi preskupo i ne shvaćaju da ja na osnovu svega toga imam, 50-60% poreza koje moram platiti. Pa moramo kupiti sve vama prirodne lijekove pa dostaviti. Dakle, nikoga nije briga. I na kraju krajeva nikoga nije briga ni za mene, jer svi hoćemo brzo, jednostavno i jeftino. I onda ćete me danas zvati 100 puta. I onda smo tu gdje jesmo, moji dragi gledatelji. Svi vi koji smatrate da je to tako, i zapravo znate šta vas zamoli. Ajde, molim vas, nemojte me uopće zvati.
A ako smatrate da vam trebam preko telefona s jednim čajem, jednom tabletom izliječiti vašu artrozu koljena koja traje 20 godina. Ne, ozbiljno, nema potrebe da nas zovete. I nemojte onda pisati da sam svakakav grozno đubre, da tako. Moj dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vaše obitelji, mi se vidimo drugi put. Lijepi pozdrav.